Pa da ću im odgovor poslovnik Hrvatskog sabora, ja nemam tu posebno ništa dodati. Ono što smo mi, to je mislim na Klub zastupnika Hrvatske demokratske zajednice, a i nakon afere INA napravili, to je da smo pokrenuli proceduru kroz nadležno matično radno tijelo Hrvatskog sabora, odbor za gospodarstvo. Ja sam u razgovoru i sa predsjednikom vlade i sa predsjednikom radnog tijela, gospodinom Tušekom, dogovorio da nam se prije svega kao podloga za raspravu o aferi i njenim posljedicama i razlozima mogućim koji su dovele do takve jedne afere, napravi jedan valjani dokument koga će pripremiti državna tijela, prije svega agencije Hrvatska energetska regulatorna agencija HERA i operator tržišta energijom HROTE, i oni su vrlo brzo na zahtjev predsjednika odbora dostavili svoja izvješća i po njihovoj dostavi očekuje se ovih dana još i očitovanje Ministarstva gospodarstva. Kad budemo imali ta tri dokumenta kao podlogu za raspravu, pa onda eventualno i za donošenje kakvih zaključaka koji onda mogu prerasti u zakonodavni akt ili u neki drugi dokument, sazvat će se sjednica saborskog odbora na kojoj su jasno pozvani članovi odbora, vanjski članovi odbora, ali i svi zastupnici mogu na njoj sudjelovati koji nisu članovi odbora, koji su za to zainteresirani. I u dogovoru sa predsjednikom tog radnog tijela, gospodinom Tušekom, za 8 dana, idući petak, će biti ta tematska sjednica. I tamo će svi oni koji znaju i imaju potrebe nešto reći o trenutnoj situaciji, oko INA-e, ponašanja, postupanja HERA i HROTE, ako su njihov rad utemeljeni na europskim direktivama i tu velike razlike između pojedine države članice na razini Europske unije nema kad se govori o te dvije agencije, mi ćemo vrlo rado to prihvatiti i o tome raspraviti. Ali nisam ni tada ni sada za otvaranje rasprave bez da imamo podlogu o tom raspravljati, da govori ko što hoće, o čemu god hoće, a da ta rasprava nije fokusirana kako bi iznjedrila bilo kakav dokument koji bi imao koristi za eventualno buduće preveniranje ovakvih afera. Da, malo prije ste i gospodin Bačić rekao da ničeg od ovog ne bi bilo da nije bilo Andreja Plenkovića i vi ste to uvodno spominjali da ste predstavljali načelno mjere. Zanima me, mislite li vi da je pljuska upravo Andreju Plenkoviću činjenica da iako je pozvao hrvatske članove uprave INA da podnesu ostavke, da oni to nisu napravili? Mislim da smo mi tu jasni. Mi smo tu apsolutno jasni, a to je od prvog dana. Kad sam izišao pred medije, kad smo se našli u vladi i u stranci, rekli smo vrlo jasno da je odgovornost za vođenje poslova u trgovačkom društvu, sukladno zakonu o trgovačkim društvima, na upravi. To ne podrazumijeva i kaznena odgovornost. Kaznena odgovornost je na onome koje je nešto ukrao, koje je radio protuzakonito i to je nešto što će procesuirati sudbena pravosudna tijela u Republici Hrvatskoj. Ali mi, ja osobno, i mi očekujemo da se uprava povuče, ako neće dati ostavku, vi znate da je jučer vlada donijela odluku da nadzorni odbor na svojoj sjednici razriješi članove uprave. I ukoliko oni u međuvremenu ne podnesu ostavku, to će napraviti nadzorni odbor i razriješit će ih. To ćete morati. Vladi, pa to nije pljuska, to ćete pitanje je li osjećao svoju moralnu odgovornost, da ne kažem neku vrstu zapovjedne odgovornosti, to ćete morati pitati INA-u, odnosno članove uprave INA-e. Ja ne mislim biti odgovarati u njihovo ime. Da sam ja na njihovom mjestu, dao bih ostavku zbog moralne odgovornosti, jer mislim da se to nije moglo dogoditi da uprava koja je zadužena za vođenje poslova i zbog toga ima posebnu odgovornost, da je mogla kroz ovo vrijeme proći, a da
o tome nešto ne kaže, a još više da ne podnese ostavku. To je neprihvatljivo. No dobro, hoćete li onda vi podržati zahtjev oporbe, čini mi se to razuman zahtjev, dakle, da vlada zatraži od uprave i nadzornog odbora i ne podatke o tome po kojim cijenama INA kupuje i prodaje naftu i prirodni plin. Nije li to nešto što bi zapravo trebao biti zajednički interes svih zastupnika u Hrvatskom saboru? To će se kroz rad nadzornih i upravnih tijela INA-e, ti će podaci biti dostupni resornom ministarstvu i Vladi Republike Hrvatske. U ovom trenutku, koliko ja imam informacije, radi se na tome da se svi ugovori provjere, da se utvrdi ima li još možda kakvih nedopustivih, protuzakonitih postupanja, pa onda jasno dozvolite da kad se taj cijeli proces utvrdi i izanalizira, da onda možemo govoriti o tome hoće li ti i kako na koji način takvi podaci biti dostupni javnosti. Znači, taj zahtjev oporbe podržava? To nije zahtjev oporbe, to je vrlo... Ja mislim da nema nikoga u Republici Hrvatskoj koga onog trenutka kad se ta afera izbila, to nije interesiralo. Međutim, postoji procedura, radi se o tvrtci koja je uz HEP najveća tvrtka koja se bavi energetskim poslovima u Hrvatskoj, radi se o tvrtci koja je u suvlasništvu jedne multinacionalne kompanije kao što je MOL i Vlade Republike Hrvatske. Dakle, ponašanje, postupanje te tvrtke podrazumijeva određene postupke, procese i na taj način se kroz tu tvrtku može ishoditi i utvrditi podaci. Problem je što se ne mogu utvrditi jer hrvatski članovi uprave i nadzornog odbora nemaju te podatke. Oni su ih više puta tražili i bili preglasavani i upravi i u nadzornom odboru. Kako vi možete garantirati da ćete saznati te podatke? Je li to dakle i zahtjev HDZ? Nema te uprave koja može reći da je neki podaci u firmi koja je prema zakonu je data odgovornost za vođenje poslova, koja može reći da on nešto u tvrtci nije dostupno. Pa ima, to mogu... INA je dostupna, to kažu hrvatski članovi nadzornog odbora, oni to kažu. Nije točno. I nemate... Točno, oni to kažu, meni su rekli članovi nadzornog odbora. Mogu, ne znam što su vama rekli, ne može se upravljati tvrtkom. Do nje nikakvu odluku. A da vam nisu dostupnici podaci. To ko govori, to može biti nekome drugome. Ne možete upravljati firmom, biti član uprave te tvrtke i reći da vam neki podaci nisu dostupni. Nemoguće. Nemoguće. Znači, to ja ne prihvaćam, to mogu govoriti nekome drugome. Svatko je da je htio, mogu imati podatak i mora imati podatak, jer iznad svega su zakoni koji određuju postupanje uprave pojedine tvrtke. Hvala.